ministre i potpredsjedniče vlade za gospodarska pitanja, kad će mjere? Čekamo ih, zemlje u okruženju ih već uvode, ide se čak i na ograničenje cijena nekih cijena artikala, smanjuje se PDV. Kad će Hrvatska i što će Hrvatska poduzeti? Pa radimo na tome intenzivno. Mislim da je to i premijer vam rekao prošli tjedan. Mi ćemo do kraja ovog tjedna imati radnu, da tako kažem, prijedlog svih mjera koji obuhvaćaju i mjere za gospodarstvo i naravno poduzetnike i mjere za socijalno ugrožene. Naravno i vodeći se računa tome da je kapacitet, odnosno financijska moć HEP-a, našeg najvećeg poduzeća, takva kakva je, i tome moramo voditi računa, tako da radimo intenzivno na tome. Mi ćemo kroz desetak dana vjerojatno i prije izaći sa konkretnim mjerama koje će ići u pravcu, ponavljam, da prvo, to već sada znamo, da nikakvih redukcija niti vode, odnosno niti struje, niti plina neće biti, da se skladišta plina okoli pune po tijeku onome i predviđanju kako smo to i planirali, da nikakve redukcije neće biti struje, HEP o tome vodi računa, struja je zakupljena, činjenica je da je hidrologija dosta loša, da je suša, da to stvara određene probleme u proizvodnji same struje, ali sve je to uzeto u obzir, tako da nikakvih redukcija biti neće. A što se tiče konkretnih mjera, kroz sljedeći tjedan ćemo s time izaći van. Vaš kolega Primorac jasno kaže neće biti novca za pomoć svima. Pa dobro, kolega Primorac je financijer, on zna koje su financijske mogućnosti proračuna, o tome, to je ključan ovaj faktor i parametar o kojem također vodimo računa, ali iće se dosta široko. Što vlada misli poduzeti u trenutku uvođenja eura i inflacije, da to ne bi se zajedno spojilo i da u konačnici ne bi platili potrošači visoku cijenu? Pa dobro, imali smo sada sjednicu za euro. Znači, nikakvih zlouporaba ne smije biti, to je jasno. Činjenica je da i u ovoj krizi koja nas je pogodila, energetskoj krizi, ima lova u mutnom, da tako kažem, kad govorim i o cijeni goriva, i vlada u tome vodi računa. Također ćemo pratiti situaciju, osim ovog kodeksa koji je izdalo Ministarstvo gospodarstva, i na samom terenu i uključujući državni inspektorat i sve službe koje država ima na raspolaganju, nećemo dozvoliti da dođe do bilo kakvih zlouporaba i činjenice da trgovci ili ne znam bilo tko drugi, da sad ne navodim ko sve to može napraviti, ne napravi nešto da to bude uvođen eura, da bude dodatan udar na građane. Tako da vodimo svemu tome računa. Naravno, sad smo se koncentrirali najviše na mjere koje će naravno ići u pravcu dosta široko, da se i gospodarstvu i naravno građanima, onima koji je to najpotrebnije, da taj udar bude što manji. Pričekajmo da te mjere s njima izađemo vani, pa ćemo onda upoznati najprije i socijalne partnere i koaliciju i onda ćemo s time izaći van. Evo, ministre, ako možda još jednom oko zakona o pomorskom dobru, priopćenje, ponovo poslao Pokret otoka, tvrde da niste jasno razjasnili različita tumačenja koja proizlaze iz zakona i traže da se u novi prijedlog zakona utvrdi odredba kojom bi se definiralo da su morske plaže, neovisno o njihovoj lokaciji, vrsti i namjeni, pristupačne svima pod jednakim uvjetima. Hoćete li to učiniti? I jednostavno, vaš odgovor na kritike da se ovdje omogućava jednostavno nedostupnost plaža za građane. Gledajte, nije mi namjera polemizirati ni s Pokretom otpora, ni sa Pokretom otoka, da, niti s bilo kim. To mi nije namjera, iz razloga što je taj zakon koji je izišao van, izišao vjerojatno iz radne skupine. Mi još nismo imali ni javno savjetovanje oko toga zakona. Znači, mi ćemo negdje u rujnu mjesecu, zakon o pomorskom dobru i morskim lukama je zakon koji mi moramo usvojiti do kraja godine zbog MPO-a, i činjenica je da dugi niz godina se on priprema i da je potreban novi zakon, i mi smo upravo iz tih razloga krenuli u izradu tog zakona, formirali radnu skupinu koja je išla jako široko. Tu su svi stručnjaci pomorskog prava, ljudi koji se bave pomorskim dobrom, institucije, ministarstva, županije, gradovi, znači svi zainteresirani se nalaze u toj radnoj skupini. Ja sam jako dobro razumio ono što govori Pokret otoka.
dobro sam razumio što govori gradonačelnica Supetra i ne znam drugi koji su se uključili, dobro da su se uključili. Mi smo i očekivali da će taj zakon, bit će još reakcija, vjerojatno i udruženje Marina i gradovi i općine i županije oko same nadležnosti i ubiranja sredstava na pomorskom dobru, odnosno podjele tih sredstava. Biće tu još vjerojatno dosta stvari o kojima ćemo razgovarati. Tako da ono što u ovom trenutku mogu reći, to sam rekao jučer na Golom otoku, nikakve zlouporabe pomorskog dobra neće biti, nikakve privatizacije, ni ograđivanja, niti ograničavanja, niti intencija toga zakona da do toga dođe. Znači, članak o kojim oni govore, ću samo kratko reći da su pojedini dijelovi pomorskog dobra već sada ograničeni. Jesu, to su brodogradilišta, industrijske luke. Mi ne možemo dozvoliti da mi kažemo da ćemo u nekom brodogradilištu ili u nekoj industrijskoj luci ili u nekom takvom sličnom području dozvoliti da ljudi tamo mogu nesmetano. Znači, tu moramo ograničiti opću uporabu pomorskog dobra. Kad govorimo o plažama, onda smo mi u ovom prijedlogu, koji je još uvijek prijedlog radne skupine, on nije izišao, znači, na javno savjetovanje, mi nismo, uopće nije bila intencija da mi zatvorimo plaže, nego smo mi čak suprotno išli u pravcu da lokalnoj samoupravi, jedinicama lokalne samouprave, gradovima i općinama, koji su čitavo vrijeme prigovarali i kroz udrugu gradova i kroz udrugu općina da nemaju dovoljno ingerencije na pomorskom dobru, da nemaju dovoljno, da ne mogu provoditi inspekcijski nadzor, da država dovoljno ne kontrolira pomorsko dobro i uzurpacije na pomorskom dobru, divlju gradnju i tako dalje. Intencija tog zakona je i bit će i ostaće da mi jedinicama lokalne samouprave damo mogućnost da oni na svom području kroz plan upravljanja pomorskim dobrom, koji će također morati ići na javno savjetovanje, odrede namjenu pojedinih plaža. Tako da, hoće li onda lokalne samouprave moći dozvolite da završim. Dozvolite da završim. U naseljenim područjima po ovom prijedlogu zakona neće moći, ali ponavljam, mi smo dobro čuli sve primjedbe i kritike koje su izrečene ovih dana. Nema više polemiziranja. Mi ćemo u 9. mjesecu izaći sa zakonom o javno savjetovanje koje će trajati mjesec dana i tada će moći svi zainteresirani reći ono što misle i što misle da nije dobro, odnosno primjedbe, poboljšanja. Mi smo otvoreni za to. Tako da ponavljam, kada bude zakon ušao u javno savjetovanje, kada sagledamo sve primjedbe, naćemo se na razini vlade, jer ovaj zakon zahtijeva da se vrh vlade nađe, to je zakon koji je pomorsko, znamo što nam znači pomorsko dobro, onda ćemo ga utvrditi konačan prijedlog i reći ljudi, to je sad konačni prijedlog zakona i on kao takav ide na Vladu Republike Hrvatske i nakon toga u Hrvatski sabor na usvajanje. Tako da ne bih više polemizirao, ponavljam, u 9. mjesecu ide javno savjetovanje i nikakve uzurpacije, privatizacije, ni zlouporabe na pomorskom dobru neće biti, čak naprotiv, mi pojačavamo inspekcijski nadzor, dajemo veće ovlasti lokalnoj samoupravi upravo zato da takve stvari spriječimo.